Čujem, da vidim, sad sam u džiru, to je prva, to je tek prva emisija i više dilema. Znači, ljudi isto pitaju da li je bolje vjerovati u ljude ili ne vjerovati u ljude. Da li je vjerovati bolje u ljude ili ne vjerovate? Znam, puno vas ima dilemu, hoće li vjerovati ljude, da li su ljudi lažljivi, da li lažu, da li će me neko prevariti. Moj odgovor je vjeruj ljudima. Vjeruj ljudima, ja vjerujem ljudima da su dobri po prirodi, da ne žele ništa loše, da svako želi nešto najbolje sa tim što najbolje zna i može. I ako vjerujete drugim ljudima, sigurno to znači da vjerujete i sebi. Jer čovjek ko ne vjeruje sebi ne može vjerovati ni drugim ljudima. Tako da ako ćete cijeli život živjeti u nekoj sumnji da će vas neko prevariti, nešto iza ugla napraviti, ćete uvijek imati ove scenarije katastrofe i da i ako ste naučili to u djetinjstvu ili ne znam od nekoga da ne smijete vjerovati drugim ljudima, onda nema šanse da stvorite posao, nema šanse da skreirate biznis. Zašto? Pošto biznis se sastoji iz jedne bitne vještine, a to je regruting ljudi i onda njima dati zadaće koje ti kao poduzetnik najprije radiš, moraš delegirati, jer kao poduzetnik počet ćete raditi sve, od prodaje, marketinga, brandinga, administracije, financija, ne znam šta, istraživanja, i onda ne možeš više to raditi. I sad moraš to neko svoje znanje, spretnost i sposobnost delegirati, naučiti druge i vjerovati da će oni to napraviti. I ako to nemaš, da vjeruješ drugim ljudima, nećete otići na odmore, nećete imati odmora, nećete imati godišnjeg, ne, ništa. Znači, radit ćete ko majmuni, samo zbog toga jer ne vjerujete ljudima. Bez drugih ljudi ne možete napraviti veliki uspjeh. Da će vas neko prevariti nekad? Hoće. Da li će vas neko izdat? Hoće. Da li će neko odustati od vas? Da, hoće. A šta je tu je? Nema dileme. Nema, Marko, tu nema dileme.